Dakle, evo vidite, vlada nije COVID potvrde spomenula u zakonu o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, tek će danas one na vladi biti unesene u sam, odnosno u ovom novom prijedlogu zakona i uvešće kazne za dužnosnike. Ja mislim da Miro Bulj zapravo sada ne mora poštivati ništa jer to nije u zakonu. Kada bude u zakonu vidjet ćemo što će napraviti, ali činjenica je da mi u subotu krećemo s referendumom koji će sve to obustaviti. I same COVID potvrde, ali i ovu stožerokraciju gdje stožer bez širokog konsenzusa u Hrvatskom saboru donosi odluke koje uskraćuju ljudska prava i slobode. Pozivam sve političke aktere koji su u ovom proteklom vremenu upozoravali na jedan nezakoniti, kompromitiran rad stožera da nas u tome podrže. Evo, to je sve što mogu reći. Kada narod na referendumu pošalje poruku ovoj vladi i stožeru, vidjet ćemo što će biti od ovog zakona kojeg oni sada predlažu, a koji se treba izglasati u Saboru.